U krizama se pokazuje da nema razvoja bez snažne suradnje financijskog sektora i realnog gospodarstva, te bi banke u tim situacijama morale dati input zadržavanju i nastavku gospodarske aktivnosti. Poručeno je s okruglog stola HGK kako potaknuti financije i razvoj. Znamo da je prošla godina bila vrlo teška, inače obilježena pandemijom. Znamo da je niz djelatnosti u Hrvatskoj praktički bio zaustavljen i nažalost najviše djelatnosti koje su inače bile lokomotive u Hrvatskoj poput turizma, poput nekih izvoznih gospodarstva i tako. Vjerujemo dakle da će ovo danas potaknuti tu transmisiju novca i kapitala, dakle upravo od financijskih institucija prema realnom sektoru. Svi pričaju oko velikih investicijskih projekata, naš je cilj i naša je želja unaprijediti ovaj odnos dakle financijske industrije prema realnom dijelu gospodarstva. Predsjednik Udruženja kemijske industrije HGK i predsjednik uprave Petrokemije Davor Žmegač istaknuo je kako zbog pandemije svi imaju zaostatke oko godinu dana u investicijama, održavanju i proizvodnji. Posljedice pandemije su značajne. Nama su sirovine, pogotovo u nekakvim stvarima ambalaže, plastičnih masa, metala otišle gore 30, 40 pa i više posto. Znači mi moramo imati sredstva za ciklus. I naravno, pitanje razvoja zelene tranzicije koje je posebno pitanje koje bez sudjelovanja banaka, jer fondovi EU su u redu, ali oni su daleko od dovoljnoga što mi trebamo za tu zelenu tranziciju. Prema tome, ako i kad, mislim da je sad potrebno, pogotovo u Hrvatskoj, podržati hrvatsku industriju i hrvatski realni sektor. Izvršni direktor HBOR-a Vedran Jakšić naglasio je da ta banka dosta pomaže u pandemiji, te je u 2020. oko 43% svih novih plasmana bilo po temi COVID-a. U 2021. godini i dalje nudimo naše postojeće kreditne programe, ojačane sa COVID kreditnim programima, ali pri tome ne zaboravljamo na investicije i praćenje investicija. Ono što mislim da je vrlo optimistično, da smo i u 2020. godini, a nastavljamo i u 2021. godini financirati investicije, pa je 50% naših kreditnih plasmana usmjereno na investicije. Član uprave Addiko banke i predsjednik udruženja banaka HGK Ivan Jandrić opisao je da poduzetnici u pandemiji od banaka najviše traže moratorij na kredite, što su banke i odobravale. Ono što je dodatno banke čime se ponajviše bave i na što su jako fokusirane je digitalizacija. Dakle, digitalizacija u smislu pomoći i poslodavcima, ali isto tako i banke same sebima, u smislu da se procesi automatiziraju, da se koriste razne mogućnosti i robotizacije i umjetne inteligencije, ali isto tako da kroz digitalizaciju se klijentima omogući veće korištenje, naročito što je bilo vrlo atraktivno u ovom COVID razdoblju, korištenje servisa bankovnih od kuće, preko interneta i bez dolazaka tradicionalnog u poslovnice. Stanje kredita u poslovnim bankama krajem travnja ove godine iznosilo je 274,3 milijarde kuna, te je bilo 0,7% više nego godinu dana prije.